Bošnjačko nacionalno vijeće i Bošnjačka kulturna zajednica tradicionalno će organizirati komemorativnu akademiju Štrpci bez mezara u Prijepolju, znači u četvrtak, velika sala Doma kulture u 14 časova. Prisutnima će se obratiti između ostalih i muftija Muamer Efendija Zukorlić, predsjednik Liberalno-demokratske partije gospodin Čedomir Jovanović, kao i u ime organizatora Moja malenkost. Posle komemorativne akademije uslijedit će mimohod šutnje ulicama Prijepolja do spomen kompleksa u Šarampovu, gdje će biti proučena Fatiha. Do sada ni predsjednik ni premijer nisu prisustvovali komemorativnim akademijama. Mi veliku zahvalnost dugujemo Reisu Lemi Emeritusu doktoru Mustafi Efendiji Cerić, koji je bio prije 2 godine. Prošle godine je bio Reisu Lemo Husein Efendija Kavazović, bio je šef komisije za nestala lica iz Bosne i Hercegovine gospodin Amor Mašović i tako dalje. Tako da je to jedna zaista manifestacija koja je poznata u cijelom svijetu. Ja ne mogu da krivim državni vrh Republike Srbije ako imamo situaciju da bošnjački ministri nijednom nisu došli za Štrpce, u povodu obilježavanja zločina u Štrpcima.